Astroanaliza za 25. novembar 2020. Astrolog Jovana Milekić. Mjesec je u Marsovskoj kući znaku Ovna, u kome se nalazi tranzitni Mars. Dakle, furiozni trenuci, kratak najkraći mogući fitilj, bijes, agresija, ali i nesalomiva životna energija i nada su tu. Šta je od svega toga naše? Pa upravo kao u onoj priči o dva vuka unutar svakog čovjeka, jedan pun zla, ogorčen, spreman na svakojaka nedjela, a i jedan pravdoljubiv, sretan, odvažan, koji će pobijediti? Onaj kojeg hranimo. Ovdje je situacija identična. Mjesec u Ovnu može označiti trenutak presjeka sistema, ispoljavanja dugo kulminiranog bijesa i stresa, a može značiti i trenutak za akciju, pokret ka promjeni, boljitku, novoj akciji za bolji posao, veću ljubav i slično. Pobijedit će ono čemu posvetimo sebe i u šta utkamo svoje životne niti. Dakle, tranzitni mjesec u Ovnu je vjesnik novina, ali i nosilac haosa, zavisno od toga gdje ćemo najprije pristupiti. Mislimo o tome. Trigon koji mjesec ima sa suncem i Strelca nosi energiju života, vatre, strasti, energija borbe. Želimo da u nečemu budemo prvi, uspješni. Želimo da ka nekom vrhu krenemo. Sada je čas da se tamo zaputimo. Prijepodnevni časovi će donijeti povoljne prilike za iznenadne odluke o promjeni posla, mjesta stanovanja ili poslovanja. Pokretačke snage univerzuma su sada na našoj strani. S neke druge, malo manje kreativne tačke gledišta, ovo je dan u kome će biti mnogo nervoze, grešaka, svađa, sukoba. Problemi u komunikaciji i interpretaciji odnijeće danak, te će bujice riječi poteći baš u najgorem mogućem trenutku, otrovne i razorne. U vazduhu se osjeti jedan jedini smisao: sada je stvarno dosta. U tom kontekstu će mnogi krenuti u obračun sa svim onim što ih koči i inhibira. Biće to uragan ludila, stvari se duboko komplikuju u odnosima koji su od jula mjeseca praktično na aparatima. Merkur i Škorpij ide u sekstil sa Jupiterom, Saturnom, Plutonom iz Jarca, što će donijeti uspavane poslovne dogovore i ugovore do kraja mjeseca novembra. Dobar je trenutak za poslove vezane za građevinski sektor, trgovinu, naftnim derivatima, kao i za sve oblike analitike. Ujedno Merkur, koji je sada van sjenke i u dobrom aspektu sa Jupiterom, Saturnom, Plutonom, nosi istinite informacije i razotkrivanja. Intuicija je izuzetno jaka, oslonimo se na njen prvi glas. Kako dan bude odmicao, mjesec bude blizu Marsa, eto pojačavanja tenzije, nervnih kriza i vike na sve strane. Ljubomora će biti na vrhu liste prioriteta, a mnogi kao ludi dok istjeraju svoju istinu. Mogući su sukobi sa ženama u porodici koji su upravo sada na ivici nerava. Venera i Merkur u Škorpiji nose jak erotski naboj, dok mjesec i Mars u Ovnu kažu da se isti dešava u trenutku i obuzme u potpunosti. Mnogi će baš u ova dva dana sresti dio sebe, u trenutku, u nekom. Ima koliko sve djelovalo suludo, nekako je baš to ludilo ono koje traži naše. Venera i Škorpije nosi istinski jaku priču od koje nema odbrane. Mjesec iz Ovna udruženo s Marsom donosi pokret, preokret, poziv za odmah. Bez juče i sutra, pa kud puklo, sa srećom. Astrolog Jovana Milekić, Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.